U Muzeju ratnog djetinjstva danas je izloženo 17 predmeta i priča koje su prikupljene u izbjegličkim kampovima u Libanu. Želimo kroz njihove lične priče i njihove lične predmete, jer ovdje možete vidjeti danas jedan određeni broj ličnih predmeta djece iz Sirije koja žive u Libanu u izbjegličkim kampovima. Želimo jednostavno pričati o tome koliko mir pripada svima. Organizatori ističu kako je materijal iz Libana prikupljan punu godinu, a cilj je istaći kako mir pripada svima i kako se on ne smije uzimati zdravo za gotovo. Želimo poslati jednu antiratnu poruku, želimo razgovarati što više kroz iskustva djece koja su danas trenutno u nekim zonama, u situacijama, u izbjegličkim kampovima zbog oružanih sukoba širom svijeta. U ovom slučaju smo odlučili da se fokusiramo na djecu iz Sirije. Materijali za ovu izložbu prikupljeni su u skladu sa metodologijom i politikom zaštite djece Muzeja ratnog djetinjstva. Izložba je organizirana u saradnji sa Caritasom Italije, Youth for Peace i UNHCR-om. Osim izložbe, organizirane su i radionice za djecu. Postavka na Trgu djece Sarajeva bit će izložena do 19 sati.